Slavonsko-brodska podružnica Hrvatske udruge leukemije i limfome provela je dvodnevno događanje naziva Znanjem do zdravlja. Projekt koji se provodi već godinu dana u većim gradovima u Hrvatskoj, ove godine došao je u Slavonski Brod. Projekt Znanjem do zdravlja je kreiran još prošle godine i obišao je već par velikih gradova kao što je Zagreb, Varaždin, Split, Rijeka, zatim Koprivnica. Evo, imamo priliku da ove godine se taj projekt provodi i u Slavonskom Brodu. Projekt je namijenjen oboljelim od leukemije i limfoma i hematoloških bolesti, pa na neki način smo organizirali i sutra niz korisnih i vrijednih predavanja. Od leukemije i limfoma godišnje u Hrvatskoj oboljeva oko 500 osoba, a daleko je veći postotak oboljelih od limfoma. Izlječivost je osjetno veća u odnosu na prije 20 godina, tada je to bilo tek 30%, dok je danas to između 60 i 70%. Važno je na vrijeme prepoznati prve znakove i simptome ove bolesti kako bi se bolest ranije dijagnosticirala, jer to znači onda i uspješnu terapiju, učinkovitost veću i značno veći postotak izlječenja ovih bolesti. U sklopu projekta Znanjem do zdravlja sinoć je u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Prlić-Mažuranić koncert održao i poznati pjevač i kant-autor Teddy Spalato u pratnji benda, a publici je priuštio vrhunski glazbeni doživljaj. Bio je to ujedno i Teddyjev prvi koncert u Slavonskom Brodu. Evo od samog početka, gospodin Dubravko Hojić, koji je predsjednik udruge limfomi i leukemije, i on je zapravo to na neki način potaknuo, inicirao je, tu je i gospođa Jadranka, zatim Miodrag, cijela jedna ekipa koja se svojski trudi da se zajedno s liječnicima, specijalistima i našim eminentnim ljudima na tom polju, koje je vrlo složeno, dakle leukemije i limfomi, zapravo udruženim tim radom zapravo daju veliki obol i prilog u smislu rješavanja problema, liječenja kao i edukacije. Tijekom dana održana su brojna predavanja i prezentacije uglednih hrvatskih liječnika koji su govorili o novim trendovima u pristupu i liječenju bolesti. Isto tako riječ je bilo i o dijagnostici i nuspojavama kod primanja kemoterapije. Na kraju je prikazan dokumentarno-autobiografski film članice udruge Lane Šarić naziva Klasa Optimist.